Od danas je gorivo ponovno skuplje, cijene neprekidno rastu već 3 mjeseca, a u dnevniku provjeravamo kako se s poskupljenjima nose dubrovački prijevoznici. Što se tiče nas, to stvarno nije nekako značajno povećanje. Mi imamo i rabate s obzirom na količinu goriva koje mi trošimo u godini. Nema zapravo sa naše strane nikakvog razloga, niti za neku nervozu, niti za ikakav stres što se tiče cijena. Županijska skupština nikad kraće nije trajala. U samo 10 minuta vijećnici dali su suglasnost za izgradnju dječjih vrtića u Konavlima i Pločama. Župan Nikola Dobrostavić komentirao poskupljenje Pelješkog mosta. Našoj novinarki odgovorio kako se to očekivalo. Bili smo u Šumetu gdje uskoro kreću radovi na izgradnji sportskog i dječjeg igrališta. Vrijeme je da djeca isto kao u drugim naseljima imaju mjesto gdje se mogu igrati. A Bogu hvala, djeca ima, jel da? E, tako. Dobar dan, poštovani gledatelji, u središnjoj informativnoj emisiji Dnevnik Dubrovačke televizije. Od danas ponovno skuplje plaćamo gorivo. Porasle su cijene i dizera i benzina, a poskupljenje sasvim očekivano izaziva različite reakcije s obzirom na to da cijene neprestano rastu od svibnja. Osim na građane, veće cijene goriva utječu i na sve one koji žive od prijevoza, od taksista, povremenog prijevoza, autobusera pa sve do Libertasa. Za pun spremnik goriva vozači će morati posegnuti dublje u džep jer cijene goriva ponovno rastu. Novom uredbom vlade vozači od danas plaćaju 1,51 eura po litri benzina te 1,41 eura po litri za dizel. Prate se cijene na tržištu, korekcija cijena radi se svaka 2 tjedna, no cijena goriva uglavnom ide uzlaznom putanjom. Predstavnica autobusera Vesna Lukić ističe kako ovakva povećanja ne utječu previše na njihovo poslovanje. No, nije to nekako znatno povećanje, to je samo 5 centi na litru, na rezervu od recimo 600 litara, koliko je manje više, jer si naši autobusi, to je poskupljenje od koliko 30 eura, tako da nije to. Što se tiče nas, to stvarno nije nekako značajno povećanje, mi imamo i rabate s obzirom na količinu goriva koje mi trošimo u godini, tako da definitivno što se tiče autobusera ne bih rekla da to ima nekakav veliki utjecaj. Lukić dodaje kako veće probleme stvaraju trošarine i novi parkinzi od cijena goriva. No u kuloarima se šuška kako povećanje cijena najviše utječe na taksiste i one koji koriste digitalne platforme. Brojni taksisti pred naše kamere nisu htjeli. Poručili su kako su cijene skupe, no kako kažu moraju platiti ili neće voziti. Porast cijena ne zabrinjava ni Libertas. Glasnogovornik Nikša Grljević ističe kako je u poslovnom planu za ovu godinu predviđena određena širina kretanja cijena. I ovo što se dogodilo u noći sa sinu juče na danas je zapravo još uvijek unutar tog prostora koji je predviđen i nema zapravo sa naše strane nikakvog razloga niti za neku nervozu, niti za ikakav stres što se tiče cijena. Naravno, ukoliko dođe do nekih ekstremnih situacija, Libertas će naravno i u tom slučaju reagirati i prilagoditi se. Do ekstremnih porasta cijena ne bi trebalo doći, a ističe kako ovaj porast neće utjecati na korisnike javnog prijevoza. Pa, ako pričamo o cijeni koštanja pokaza, ona je definirana ranije ove godine i ona je zapravo bila usklađivanje nazad zadnjih 8 do 10 godina, ovisi o kojoj kategoriji usluga koristimo. Tako da cijene su sada čvrste, stabilne i u nekoj doglednoj, previdivoj budućnosti ne bi trebalo dolaziti do njihovih promjena. Ekonomski stručnjak Davor Štern objašnjava kako je niz faktora koji utječu na cijene goriva za koje je, kako kaže, normalno da rastu tijekom ljetnih mjeseci. Poskupljenje koje obično dolazi ljeti, ljeti se pune zalihe prema zimi, Amerika puni svoje strateške zalihe, dok je cijena relativno niska, iskoristili su što su imali, rast potrošnje u Europi, mobilitet ljudi. Na cijene, kako dodaje, svakako cijelo vrijeme utječe rat Ukrajine i Rusije. Nema razloga za brigu, no kako navodi, postoji mogućnost i da cijene rastu. Apsolutno, uvijek postoji mogućnost da cijene rastu, isto kao što postoji mogućnost da cijene padaju. Samo se nemojmo sada dati opet zavarati od strane proizvođača i trgovaca da će im sad radi ovih poskupljenja koji su upravo nastupila morati opet oni nešto povećati cijene, to bi bilo potpuno neopravdano. Stalne promjene cijena, kako kaže, mogu izazvati negodovanja, no ističe kako se radi o cijenama ovisno o stanju tržišta, te je na njih teško utjecati.
Danas je održana sjednica Županijske skupštine i to nikad kraćeg trajanja. Naime, 8. kolovoza istječe rok za prijavu na natječaj za izgradnju i opremanje predškolskih ustanova, što je 7 dana prije isteka bio povod sazivanja hitne sjednice, a sve kako bi Cavtat i Ploče uskoro dobili 2 nova dječja vrtića. Inače, sjednica je trajala nepunih 10 minuta, a vijećnici u rijetko viđenom jednoglasnom izdanju. Jedna od najkraćih sjednica Županijske skupštine u povijesti ovaj put imala doista pozitivan ishod. Vijećnici iz cijele županije jednoglasno se digli ruke kako bi Cavtat i Ploče dobili nove vrtičke prostore. Sjednica je sazvana po hitnom postupku, a o čemu je točno riječ prisutnima je predstavila pročelnica Županijskog upravnog odjela za obrazovanje, kulturu i šport Jelena Dadić-Račić. Općina Konavle i grad Ploče obratili su se sa jednim zahtjevom prema školama kojima je Dubrovačko-neretvanska županija osnivač, dakle prema osnovnoj školi Cavtat i osnovnoj školi Ivan Dugančić Mišić iz Komina, za jednim zahtjevom za suradnju, odnosno za ustupanje prava građenja na školskim česticama, a u svrhu izgradnje i opremanja vrtića za potrebe grada Ploča, odnosno općine Konavle. Svi navedeni zahtjevi, pojašnjava Dadić-Račić, prošli su preko školskih odbora gdje su ocjenjeni kao pozitivni, a sve je danom suglasnosti potvrdila i održana hitna sjednica. Žurnost je radi toga što je rok za prijavu na natječaj 8. kolovoza, tako da se evo upravo radi toga se morala sazvati ova izvanredna skupština da naši grad Ploče i općina Konavle na vrijeme dobiju pisanu suglasnost Županijske skupštine. Naime, jedan od dva vrtića trebao bi niknuti na mjestu sadašnje Cavtatske škole koja će novim projektom vrijednim oko 40 milijuna kuna preseliti na Rajkov dol. Što se tiče općine Konavle, ovo je za nas jako važno, s obzirom da ćemo mi kroz prijavu za vrtić, odnosno potencijalnom izgradnjom vrtića, osigurati dovoljne i adekvatne kapacitete za upis i za rani i predškolski odgoj sve djece u našoj predškolskoj ustanovi. U Konavlima se vrtići nalaze na 4 lokacije, no Pušić, koji je ujedno i pročelnik Konavolskog upravnog odjela za ruralni razvoj gospodarstva i EU fondove, podsjeća kako je riječ o privatnim prostorima za koje općina izdvaja velika financijska sredstva. Tako da nam je jednako kao i škola, naravno u prvome redu, tako i izgradnja vrtića jedan od najvažnijih, odnosno najvažnijih prioriteti u narednom razvoju. Zbog toga je ovo izuzetno važno za općinu Konavle. HDZ-ov Alen Farac pak komentira činjenicu da su u samo 10 minuta županijski vijećnici jednoglasno izglasali navedene točke bez obzira na politički vjetar. Na današnjoj sjednici, bez obzira na stranačku pripadnost, svi smo bili jednoglasni kad su u pitanju znači davanje suglasnosti županije kao osnivača na pravo građenja, znači ustanova za predškolski odgoj u Cavtatu i Kominu, tako da nije bilo nikakvih nesuglasica, već eto, morali smo odraditi u današnju sjednicu. Županija je ta koja treba brinuti o odgojno-obrazovnim ustanovama na ovom području. No da bi se sve realiziralo, ipak je, podsjeća i sam župan, potrebna suglasnost skupštine. Rok za prijavu je 8. kolovoza i mi, kad smo već htjeli pomoć, morali smo organizirati ovu žurnu sjednicu. Kao što ste mogli vidjeti, naravno svi su vijećnici bili jednoglasno za, tako da brzo je završilo, ali je u biti formalno smo to morali obaviti jer ne možemo smatrati da je dana suglasnost ako skupština nije takvu odluku donijela. Odluka je dakle donesena, pa općina Konavle kao i grad Ploče mogu nastaviti raditi na zacrtanim projektima. Sada preostaje poslati i službenu prijavu na objavljeni natječaj za izgradnju i opremanje predškolskih ustanova i nadati se kako će županija u konačnici doista i dobiti 2 nova vrtička prostora. Izgradnja Pelješkog mosta i pristupnih cesta koja je trajala gotovo 4 godine dovele do enormnog poskupljenja građevinskog materijala i radne snage, ali i do pregovora oko prihvaćanja opravdanih dodatnih troškova, a u konačnici i arbitražnog suda. Na sve danas pred našim kamerama reagirao i župan Nikola Dobroslavić, koji ističe kako je ovakav ishod vrlo očekivan. Vijest o pokrenutom arbitražnom postupku od strane kineske tvrtke vezano za naplatu troškova gradnje Pelješkog mosta pokrenula je niz reakcija u javnom prostoru. Na naš su upit u danu za nama iz Hrvatskih cesta odgovorili kako će gradnja mosta i cesta biti oko 10 do 12% više od ugovorene, no u isto vrijeme umiruju situaciju, jer kako kažu, problem se rješava preko odredbi ugovora o građenju. Na sve je reagirao i župan Nikola Dobroslavić.
Pa očekivalo se to, jedino naravno ne mogu komentirati koji će iznos na kraju biti, je li on objektivan, ali nema razloga sumnjati struci koja to mora ocijeniti. Dakle, nakon povećanja više od nekog postotka daju pravo izvođaču radova da traži povećanje sredstava za izvedene radove. Kažem, struka to mora potvrditi. Riječ je, pojašnjava Dobroslavić, o postupku u kojem izvođač može tražiti sredstva ukoliko se doista i dokaže povećanje cijena materijala. Može zatražiti više sredstava za obavljene radove. Postoji jedan model izračuna koje je vlada utvrdila i evo, stručnjaci moraju ocijeniti koliko je to opravdano, je li opravdano. I na kraju, ako je opravdano, onda će se morati naravno to isplatiti. To je redovni postupak. A upravo je vlada, kaže, dala jasne smjernice o načinu izračuna i taj postupak poznat diljem cijelog svijeta. Da nije bilo naravno poskupljenja materijala, da nije bilo inflacije i ovoga što se događalo nakon ruske agresije na Ukrajinu, do toga naravno ne bi došlo i ne bi bilo tih razgovora. Ipak cijela ova situacija u županovim očima ne mijenja činjenicu da je, kako ističe, posao od strane kineskih izvođača odlično obavljen. Po svemu je to odlično obavljen posao, a kažem, taj obračun će se završiti prema uzusima struke, kao što to mora biti, da ne bude oštećen niti investitor, a to je Republika Hrvatska, ali niti izvođač radova, to je kineska kompanija. Podsjetimo, prije 4 godine kada je krenula gradnja Pelješkog mosta, Hrvatske ceste su potpisale ugovore s 3 različite tvrtke, grčkim Avaxom, austrijskim Strabagom i kineskom China Road and Bridge Corporation, koja je do sada dobila nešto manje od 6 milijuna eura. Ta bi brojka mogla skočiti nakon okončanja pokrenutog spora, no kakva će u konačnici biti riječ struke, kome će u korist ići finalni obračun, kao i tko će izvući deblji kraj, tek predstoji za vidjeti. Nakon toliko godina čekanja i brojnih apela, stanovnici Šumeta konačno zadovoljni. Krajem kolovoza kreće gradnja sportskog i dječjeg igrališta. Novi je to sadržaj za ovo gradsko naselje, a mještani s kojima smo danas razgovarali pozdravljaju početak radova krajem kolovoza. Kažu, konačno su i njihova djeca dobila prostor za igru i zabavu. Šumet konačno dobiva novo dječje i sportsko igralište. O takvoj realizaciji pričalo se još u ožujku, a sada je potpisan ugovor o izvođenju radova. Reakcije mještana na izgradnju igrališta pozitivne. Vrijeme je da djeca isto kao u drugim naseljima imaju mjesto gdje se mogu igrati. A Bogu hvala, djeca ima, jel da? E, tako. Dobro, više je vrijeme da nešto se napravi. Dočekali smo, pa nema problema. Nemo se jedi na ništa, moramo biti svi strpljivi. Lokacija je ovo na kojoj će se graditi sportsko i dječje igralište u Šumetu. Igralište će imati zaseban ulaz, a biti će ograđeno i zaštitnom ogradom. Na sportskom igralištu iscrtat će se crte za igralište za basket, ugradit će se i koš. Crte će se iscrtati i za mali nogomet, a postavit će se i 2 gola. Također predviđena je i izgradnja 2 reda tribina za gledatelje. Za one manje osigurat će se primjeren i siguran prolaz do pojedinih zona igrališta, a glavni prilaz bit će uređen betonskim pločama. Imam tu male djece dosta i to će biti super. To će biti jedna nova destinacija u Šumetu. Usuglašeno je kako će se sportski teren u samo iznimnim slučajevima, poput održavanja ispraćaja i slično, povremeno koristiti kao površina za parkiranje vozila. 2 muhe jednim udarcem. Ja nemam problem s time, neka parkinga. A više o samom izvođenju radova, njihovoj cijeni i početku izgradnje otkrili su iz tvrtke koja će izvoditi radove. Ugovorena cijena je 99.141 euro, rok izvođenja radova bi trebao biti 90 dana i uvođenje u posao planiramo 21.8. Sveukupna vrijednost ovog projekta s PDV-om iznosit će nešto više od 120.000 eura. U drugom dijelu informativnih minuta donosimo sljedeće vijesti. Od 20.30 ne propustite emisiju Dnevni red. Na vruća pitanja odgovara nezavisni gradski vijećnik Andro Vlahušić. Kamere Dubrovačke televizije bile su u turističkoj ambulanti u povijesnoj jezgri. Liječnici bilježe više intervencija nego prethodnih godina.
Vrhunski plesači iz cijelog svijeta i ovo ljeto dolaze u Dubrovnik i to na jubilarno 10. izdanje Međunarodnog festivala u organizaciji Stepen Jazz plesnog studija. Sinoć smo snimili doista dirljiv trenutak otkrivanje spomenika koji je podignut u znak sjećanja na dubrovačkog vatrogasca Gorana Komlenca, koji je prije godinu dana tragično stradao u akciji gašanja požara na području Orašca. Spomen obilježje trag svjetla podignuto je na teško pristupačnom terenu gdje je Komlenac stradao. Položeni vijenci kao znak sjećanja na prerano preminulog dubrovačkog vatrogasca Gorana Komlenca. Zatim je uslijedilo otkrivanje spomenika na strmom i teško pristupačnom terenu, gdje je Goran Komlenac ostavio svoj život. Na spomeniku je ispisana i riječ iz Evanđelja, koja je bila misao vodilja projekta. Krug je izabran kao simbol života. Tema kruga je inače tema zajedništva, susreta i ja sam isto tako iz svog osobnog iskustva znala da želim Ivi ostaviti tu temu susreta, a krug je priča o životu Gorana i to kamenim materijalom i njegovom mijenom. I kamen se mijenja i to u početku sa grubim kamenim klesancima koji su metafora životne borbe, truda i požrtvovnosti sve do trenutka kad se kamen raspukne, a to je u biti moment stradanja, dan kad je Goran izgubio svoj život. Simboliku vatrogastva naglasio je i kanadre koji je preletio po više mjesta gdje je Goran poginuo. Kad se budemo sreli, ja i ti. Mislim da je kanader baš jedan kraj, baš priče neke. Kanadri su tu bili, kapetan u njemu je bio, koji je bio tu na požaru. Prije godinu dana kad se to dogodilo, morali smo nešto potaknuti da se ovo ne zaboravi. Znači da ne pođu neki zaboravi, da svi vatrogasci imaju neko mjesto, da vide mjesto gdje je stradao njihov kolega i zašto je stradao i da ima neku priču. Hrabrost Gorana Komlenca pamtit će se zauvijek, a otkriveni spomenik znak je da će vječno biti prisutan u mnogim životima. Kad me tvoji poljubci ne probu, s većim brojem turista veća je i potreba za liječničkom skrbi. Od početka srpnja ponovno je otvorena ambulanta u povijesnoj jezgri namijenjena prvenstveno turistima. Mjesec dana nakon iz ambulante otkrivaju kako je porastao broj korisnika, veći je broj intervencija, a u slučaju hitnih slučajeva primaju i lokalne stanovnike. Početkom srpnja s radom je započela turistička ambulanta u povijesnoj jezgri. Ambulanta je otvorena za turiste gotovo svaki dan u jednoj smjeni, a kako otkriva doktor medicine Periša Sekondo, u odnosu na prethodnih nekoliko godina, porastao je i broj korisnika. Dnevno se tu radi između 10 i 15 konzultacija i primijetili smo da je porast broja pacijenata u odnosu na prošlu godinu blagi. I najviše na račun pacijenata, ja bih rekao, iz Australije, iz engleskog govornog područja. Vjerojatno to na račun toga što su im popustile ove COVID restrikcije, pa malo više putuju ovi mladi po svijetu i tako. Kako navodi Sekondo, intervencije su uglavnom jednostavnijeg tipa, poput respiratornih infekcija i sitnih ozljeda, dok hitne intervencije, kako kaže, nisu toliko česte. Turisti koje smo sreli ističu kako je korisno imati ambulantu samo za posjetitelje. Mislim da je dobro imati ovakvu ambulantu. Ne znamo gdje su lokalni doktori, a ovdje govore i engleski, što je dobro.
Kćer mi je bolesna i vidjeli smo oznaku za ambulantu, što je super, jer inače ne bismo znali gdje ovdje poći i kome se obratiti. Uputili su nas prvo kod Crvenog križa. Oni su nas usmjerili ovdje. Bili su nam od velike pomoći jer mi je žena bolesna. Ovo je jako korisno kad si turist. Ako ti iz bilo kojeg razloga treba pomoć. Važno je za turiste da imaju ovakvu vrstu pomoći i mogućnost na medicinsku asistenciju. Mislim da je to dobra stvar. Iz gradskog Kotara grad ranije su turističku ambulantu dočekali s dozom opreza, jer su smatrali kako bi bilo bolje da je sve usmjereno i prema stanovnicima unutar povijesne jezgre. Sekondo ističe kako je ambulanta primarno turistička, no kako kaže, izaći će u susret i lokalnim ljudima. Mi naravno izađemo ljudima u susret ako se radi o nekakvim hitnoćama ili o potrebi koju treba sanirati što prije, tu ćemo naravno intervenirati. Ali mi smo primarno za naše goste rezervirani kao zdravstvena ustanova, moram reći. Snašli su se očito i s nedostatkom liječničkog kadra, što je ranijih godina bio problem u ostalim ordinacijama na području grada. Sekondo objašnjava kako se u ambulanti izmjenjuju specijalizanti i liječnici doma zdravlja, no cijelu situaciju zasigurno olakšava i činjenica da rade samo tijekom turističke sezone. Ušli smo u kolovoz poznat kao mjesec godišnjih odmora. U kolovozu odmaraju i političari, a odmaraju li i građani kako će iskoristiti svoje dane godišnjeg, provjerio je Emerson de Souza Cruz. Dolazim iz Njemačke za Dubrovnik svako ljeto. U biti idem, a kada sam u Dubrovniku, idem na Hvar, Brač, Split. To su mi ovako obližnje distance, jako je lijepo na Braču i ponekad pogledam i Hajduk u Splitu, to je nogomet, zato što je to najjači klub u blizini. Koliko novca od prilika vi odvaja kad idete na godišnjeg? Koliko je dovoljeno? 500 eura, 1300, koliko novca odvaja inače? Pa trenutno sam žitelj Dubrovnika, pa otprilike bi to bilo negdje cirka malo više od pola plaće. A u biti kada živim u Njemačkoj odvajam cijelu plaću ili plaću i po. Zato što je to dug put i odmah treba biti kvalitetniji. Idem uglavnom na vikende, Madrid, Lisabon i tako dalje. Koliko od prilika vi odvaja novac kad ide na godišnje odmore? Dovoljene 100, 200, 500 eura, koliko od prilika? Za Dubrovnik 2000, za 8 noćenja. A inače za vikende ovako po Europi treba vam negdje oko 400-500 eura. Za produženi vikend, petak do ponedjeljka. Naravno da ne, sezona je u tijeku, mora se raditi. Da bi se zimi moglo uživati, tako je. Dobro, kada je zima ili idete, gdje idete inače? Studiram, tako da zimi radim drugi posao. Yes. Ide li tebi na godišnji odmor? Ne ide. Kako, zašto? Pa, na godišnjem odmoru sa cijelu godinu. Na umoru, u pensiji, što mi fali? Idem na godišnji, ali evo, kako bi ti rekao, nemam vremena sad baš za godišnji, tako da ljet izbjegavam godišnji, a zimi se to iskorištava. Pa trenutno cijene su otišle, tako da u globalu se odvoji više nego što planiramo. Znači, to je neka bilo možda i pola plaća, sad je već 75% plaća. Idemo na godišnji odmor, ali ja godišnji odmor koristim u proljeće. I to uvijek ostavljam od prethodne godine u proljeće, tako je mi tad odgovara, jer tada idem kući, doma, i tad malo uredim voćnjak i oko kuće svoje obradim zemljište. Evo inače, za kraj, kad idete na godišnji odmor, koliko odvojat novac od prilika, koliko mislite da je potrebno, 500 eura, 100, koliko odvoja novac za godišnji odmor? A zavisi sve u situaciji, od prilike jednu platu, od 500 do 800 eura, a ako mi zafali, onda još uzmem malo i sa kartice sa minusa dodatnoga. Mora se to ako već hoćeš nešto da uradiš od kuće. A Dubrovnik će i ove godine postati prava plesna meka. Za dva tjedna počinje jubilarni 10. Dubrovnik TEP festival, na kojemu svake godine sudjeluje niz velikih svjetskih imena, koreografa i plesača. Unatoč nešto nepovoljnoj financijskoj situaciji, tako će biti i ove godine. U
Od 15. do 19. kolovoza u Dubrovniku se održava novo izdanje Međunarodnog festivala koji je prije 10 godina započeo u organizaciji plesnog studija Stepen Jazz. Jako sam zadovoljna da smo uspjeli toliko godina to održati jer to je zapravo nekomercijalni festival edukacijski za djecu koja zapravo iz financijskih razloga je jako teško održati. Tako da sam jako ponosna što smo uspjeli evo izdržati do 10. godine i ne možemo vjerovati da zapravo da smo uspjeli napraviti tako nešto u našem Dubrovniku. Fokus je bio na Stepunu. Danas ovaj događaj obuhvaća cijeli niz plesnih stilova, od džeza, hip-hopa, suvremenog pa do latino plesova. Festival se održava na bazi predavanja, svatko ima priliku odabrati nešto za sebe, od početnika do iskusnog plesača. Uči se od najboljih na svijetu. Svaka godina dovedemo po nama najbolje i najkvalitetnije pedagoge i koreografe iz cijelog svijeta da rade sa djecom u Dubrovniku. Ove godine, nažalost, zbog manjka financija nemamo nikog iz SAD-a, ali zato imamo puno ljudi iz Europe. To nam ujedno dosta smanjuje trošak obzirom na manje putne troškove. Tako da nam dolazi iz Švicarske Daniel Borak, koji je višestruki svjetski prvak u stepu. Dolazi nam iz Ukrajine Aleksandar Ostanić, koji je svjetski prvak u stepu. Od drugih plesnih tehnika imamo Samuel Salter koji dolazi iz Engleske, Hope koji dolazi iz Južnoafričke Republike. Osim navedenih, tu su i hrvatski treneri, već poznata imena sa malih ekrana. Mihael Tošić plesom se bavi dugi niz godina. Festival je pratio tek kao polaznik tečajeva, a danas je dijelom organizacije. Ovakvi festivali definitivno jako puno znače za cijelu plesnu zajednicu, kako nama plesačima, tako i ljudima koji dolaze tu kao koreografi i tičeri. Kao plesaču znači puno jer jako puno toga se može naučiti u tih tjedan dana jer su treninzi stvarno intenzivni. Međutim, tu se upoznaje također jako puno raznih ljudi iz drugih gradova, drugih država, kako plesača, tako i ovih koji dolaze kao mentori. Svi polaznici festivala i ove će godine imati priliku uživati i u brojnim dodatnim sadržajima nakon plesnih treninga. Svaku večer planiran je poseban događaj. Prve večeri imat će priliku svojim trenerima postaviti pitanja, a ni ostali dani neće zaostajati. Nakon toga imamo movie night, odnosno gledanje filma u otvorenom kinu. Potom kasnije imamo izlet brodom ponovo, neki drugi dan. Nakon toga imamo također Dubrovnik dance show koji će se ove godine održavati na Revelinu. Imamo također izlet na Lokrum jedan dan gdje se neki klasi održavaju tamo na Lokrumu plus natjecanju s step battle-ovima. I jedan dan imamo Impro Challenge gdje se ostale plesne tehnike isto tako kao nekakvo minimalno natjecanje i stvarno bude super atmosfera, jako dobra i nagrade su još bolje. Nastup na Taraci Revelina održat će se u petak 18. kolovoza u 21 sat, a bit će to prilika i da šira javnost vidi vrhunske plesače na djelu. Registracije za ovogodišnji festival su još otvorene, a sve informacije mogu se dobiti na internetskoj Facebook stranici. Sve najvažnije vijesti iz dubrovačkog sporta za nekoliko trenutaka donosi kolega Davor Lopin. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Nakon što je jučer održan sastanak uprave i stručnog stožera ženskog odbojkaškog kluba Dubrovnik, uoči početka nove sezone prve lige, danas je pred igračicama prvi radni dan. Kakvo je stanje u ekipi, glavna očekivanja i koji je glavni cilj, otkrio je danas pred kamerama Dubrovačke televizije trener Leonardo Barić. Pa dobro, glavni cilj bi generalno trebao biti da smo na dobrom putu koji u biti bi trebao biti poseban, jedinstven i svjesni smo toga da će netko će malo zapes na tom putu, neko će malo skrenut, no međutim taj put je neizbježan ako želimo doći do naših cilja. A svi dobro znamo koji je u biti gušt doći kad želiš da ti se ispune stvari koje mi želimo ove godine. Prošle godine smo postavili neke standarde, sada želimo nastaviti istim tim putem. Svjesni smo da ova godina će biti dosta drugačija nego što je bilo prije, zato što
ekipa, prvo plasirana ekipa iz naše lige trebalo bi igrati kvalifikacije sa desetoplasiranom iz Super lige. Tako da liga će biti dosta zanimljiva sama po sebi, a na kraju će biti još to, tako da imamo dosta dugačak put. Svjesni smo da sve ovisi o nama, o našem stavu. Danas počinjemo sa testiranjima, da vidimo kako je inicijalno stanje, bez obzira što su djevojke trenirale ovih kao u ovoj pauzi. Imale su obavezu da budu na pijesku ili u teretani, ali svejedno moramo vidjeti u kakvom smo sad stanju, tako da bi mogli ovoga se prilagođavati tome, da vidimo u kojim stvarima je nedostatak. Novo izdanje Vaterpolske divlje lige je u punom zamahu. Odigrana su dva dana, prvo u Mlinima, a potom nakon dugo vremena na plaži Belvi. Tko je u prvom kolu podbacio, a tko je iznenadio, evo detalja. U akciji je bilo ova prva dva radna dana 15 od ukupno 20 ekipa. Četiri su bile slobodne, jedna se nažalost nije mogla skupiti za doći u dovoljnom broju za odigrati prvu utakmicu, ali eto, Pasjeća Popović je potvrdila kako će nastaviti s natjecanjem i kako će već sutra u srijedu na Belviju biti u punom sastavu i igrati protiv Uvale Lapad. Što je su pokazala prva dva dana, bilo je zanimljivo i u Mlinima, a svakako i jučer na Belviju, daleko neizvjesnije što se tiče rezultata. Pogotovo u dvije utakmice, jedna je čak odlučena na četverce, ali taj rezultat na četverce se uzima u obzir jedino ako te dvije ekipe budu na kraju bodovno izjednačene. Lijepa atmosfera u Mlinima, pogotovo za vrijeme utakmice kad je igrala Porporila, s obzirom da je stigla sa velikim brojem navijača. Jedna lijepa slika koju godinama gledamo, to je kad su u pitanju fanova srca i navijači fana. A jučer na Belviju lijepo je nakon toliko godina se bilo dole vratiti i vidjeti onu gužvu koja je bila prisutna sve četiri utakmice. Slijedi nam Belvi, potom Mokošica. Gledamo vremensku prognozu. Jugo je najavljeno, ukoliko se ne bude moglo igrati sutra, onda će se ovaj dan drugog kola u skupinama A i B prebaciti za petak. Ostajemo naravno na Belviju. Nakon dolaska Ivane Uljević, koja igra na poziciji beka, na službenoj Facebook stranici ženskog košarkaškog kluba Raguza, danas je objavljeno kako je klub pojačala i Teja Perić, koja igra na poziciji krilnog centra. Bila je dobra prilika, to je prava prilika u pravo vrijeme i jako se veselim što sam blizu kuće, a vjerujem da će Dubrovnik i uskoro zvat, mislim već ga zovem svojim domom, jer je to sve nekako blizu. Posebno me veseli ambicija kluba, ciljevi su isti kao i prošle sezone, samo su malo veći ciljevi za Eurocup, što se nadam da ćemo i ostvariti, i nadam se da ću uspjeti ostvariti očekivanja i kluba i svoja očekivanja i biti pravo pojačanje u ostvarenju ovih ciljeva. Poštovani gledatelji, toliko od sporta do sutra. Lijep pozdrav! Kako vrijeme nas očekuje do kraja tjedna, donosimo u vremenskoj prognozi. Uz više oblaka u noći i ujutro još ponegdje kiša, lokalno i pljuskovi s grmljavinom, uglavnom na istoku i jugu. Potom na Jadranu pretežno, unutrašnjosti djelomice sunčano, kratkotrajni popodnevni pljuskovi mogući su u Gorju i unutrašnjosti Dalmacije i Istre. Vjetar slab do umjeren jugoistočni i jugozapadnim, na Jadranu većinom umjereno jugo i južni vjetar. Prije podne na sjevernom dijelu prolazno jaka bura, podnove lebita, na udare olujna. Najniža temperatura zraka od 15 do 18, na moru između 21 i 26, a najviša dnevna između 27 i 32 Celzijeva stupnja. Podjednake vrijednosti temperature zraka bit će i na jugu Hrvatske, gdje će biti najviše sunčanog vremena. Ujutro slaba do umjerena bura, a tijekom dana južni i jugozapadni vjetar.
Na gradskom području tijekom jutra umjerena na oblaka koja će se u drugom dijelu dana razići, noć također vedra. Temperatura zraka kreteće se od 25 do 29 celzijevih stupnjeva. Tijekom jutra i dana puhaće umjeren do jak sjeveroistočni vjetar, koji će u noći okrenuti neumjeren istočni. Četvrtak uz umjerenu na oblaku, a petak sunčan uz temperature do 29 celzijevih stupnjeva. Subota nestabilnija, pa uz sunce i oblake može biti i kiše s pljuskovima. Vjetar umjeren do jak južni. Zbog prolaznih atmosferskih nestabilnosti u noći s utorka na srijedu meteoropati u kontinentalnom području mogu imati slabiji san te u prvom dijelu dana uz pojačan osjećaj umora biti loši raspoloženi. Ipak tijekom dana nepovoljan vremenski utjecaj će slabjeti pa će se i biometeorološke prilike do kraja dana popraviti i na području cijele zemlje i biti razmjerno povoljne. Večeras od 20.30 ne propustite emisiju Dnevni red. Gost je nezavisni gradski vijećnik Andro Vlahušić. Bilo je to sve za danas u Dnevniku. Ponovno smo zajedno sutra. Hvala vam na pažnji i lijep pozdrav!